Nedjeljni magazin. Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedjelja. Nedjeljni magazin. Vijesti dana. Nedjeljni magazin Hrvatskog radija Vukovar. Nedjeljni magazin. S nama svaki tjedan završava, ali druženje tek počinje. Nedjeljni magazin HRV-a. Nedjeljnom magazinu želim sretan rođendan. Sretan rođendan. Nedjeljni magazin. Sretan ti rođendan. Sretan rođendan nedjeljnom magazinu. Sretan rođendan nedjeljnom. Sretan ti rođendan. Nedjeljnom magazinu želim sve najbolje za prvi rođendan. Nedjeljni magazin. Sretan ti. Sretan rođendan. Nedjeljnom magazinu želim još puno uspješnih nedjeljnih popodneva. Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan ti rođendan, sretan rođendan. Pešta i Dernek samo što nisu započeli. Došao je i taj dan. Manje od 24 sata nas dijeli od prvog rođendana nedjeljnog magazina. Budite i vi s nama u nedjelju 29. studenog 2009. godine u 15 sati i 5 minuta u programu Hrvatskog radija Vukovar na 107,2 MHz. Nedjeljni magazin svima želi sretan rođendan. Nedjeljni magazin. Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedjelja.